Poštovani gledaoci, dobrodošli u specijalno novogodišnje izdanje Federacije Plus. Iz emisije izdvajamo. Predstavljamo kulturno-historijski spomenik Staru crkvu u Varešu. Oduševljena sam ovim što vidim tu i osjećam se kao da sam se vratila 3 stoljeća unazad. Srdalinku je teško opisati, lakše je zapjevati. U Federaciji Plus specijalni gost fra Mirko Majdandžić i orkestar. Posebna novogodišnja čestitka Federacije Plus gledaocima Federalne televizije je gostovanje uživo fra Mirka Majdandžića i njegovog orkestra. Fra Mirko, dobro nam došli u Federaciju Plus. Evo, predstavite vaš orkestar i recite nam kako se okupila ova družina. Hvala lijepo vama na pozivu i pozdrav svim gledateljima Federalne televizije. Sretna nova godina svima, da bude sve ono najbolje što može biti. S tamburom od rata družim se. Na televiziji su bili ovdje svirači s kojima sam se ja u ratu družio, pa sam malo zavolio tamburu i pokušao sam gdje dođem na župu da probam nekoga naučiti. Tako je bilo u Bugojnu, u Fojnici, evo sad u Varešu, uz Igora koji predaje u školi njemački jezika i također svira tamburu. Evo, pokušali smo da malo saberemo nešto djece. Danas nismo mogli dovesti više ih, a ima ih još više. Eto, to je, znači, tambura veza je sa Sarajevom, sa svirkom, sa sevdahom, sevdalinkom. Nastavit ćemo sa pjesmom svakako nešto kasnije. Čuli smo interpretatora Berbića. Fra Mirko, da li mi dovoljno njegujemo naše domaće blago, sevdalinku? Pa, nažalost, ne. Iz prošlih priloga vidjeli smo da i u drugim područjima kupujemo radije tuđe nego svoje, ne brinemo se za svoje. Tako je nešto i sa sevdalinkom. Tambura, saz, šargija, to su braća i sestre i na njima se može svirati sve što se može svirati na bilo kojem drugom instrumentu. Samo trebalo bi više učiniti. Možda bi bio jedan od puteva da se i u školi uči saz, da ne bude samo, ne znam, osnovna harmonija, da se država, ako može, a mogla bi, pobrine za društva koja rade, koja djeluju, koja okuplja omladinu i treba više staviti naglaska sigurno. Rade na očuvanju sevdaha i sevdalinke. Vrijeme je da čujemo kako sevdalinku izvodi orkestar fra Mirka Majdandžića. Izvolite. Hvala lijepo. Predstavljamo Staru Varešku crkvu i malu školu koja već godinama uspješno egzistira u ovom raskošnom izdanju. Oh.
Kulturno-historijski i sakralni spomenici na području Vareša ostaju turistima i hodočasnicima zanimljiva destinacija uprkos lošem putu i udaljenosti od frekventnih saobraćajnica. Ova gospođa je iz daleke Irske stigla u Vareš, a nije propustila priliku obići Varešku staru crkvu. Oduševljena sam ovim što vidim tu i osjećam se kao da sam se vratila 3 stoljeća unazad. Upravo taj osjećaj vas obuzme kada u podnožju crkve Svetog Mihovila, prekrasnog zdanja novijeg datuma, u na prvi pogled skromnoj kućici, otkrijete raskoš stare Vareške crkve. A onda je njegov iskorišten na promjene opet od rijetnih. Spominju neki dan. Zapisi iz 17. stoljeća svjedoče ovoj crkvi prvobitno drvenoj, a kasnije izgrađenoj od kamena, prilagođenoj nesigurnim vremenima u kojima je sve bilo neizvjesno, osim predanosti njenih vjernika. Početkom 19. stoljeća obnovljena je iz temelja i od tada se održava do danas. Na popisu je nepokretnih spomenika Bosne i Hercegovine od 1962. godine, a početkom 90. godina izgrađen je i toranj, postavljen križ i podignuto zvono. Nikada nije bila muzej, već sakralni objekt i tako je i danas. Istovremeno, to je zdanje jedan od bisera u mnoštvu primjera neprocjenjive historijske baštine ovog kraja i stoga ne čudi potreba žitelja ovog gradića koji odlaze trbuhom za kruhom da mu se vraćaju. Bračni par Zekić po drugi put je u potrazi za boljim i sigurnijim uvjetima života prošle godine otišao iz Vareša. Sada borave u Njemačkoj, ali tokom blagdana su na okupu u Varešu. To nam je bila jedna želja velika. Ne znam, proveli bi to i u Njemačkoj, ali ne bi bilo kao kod kuće. Opet smo ovdje nekako punog srca došli. Žao nam je bilo što smo morali otići, ali eto, jednostavno tako je moralo biti. Nadamo se da će nešto krenuti, da možemo se vratiti svojoj kući. Brojni privremeno raseljeni žitelji Vareša razmišljaju na sličan način i to je dodatni razlog što u općinskoj upravi pokušavaju napraviti zaokret, bazirajući ekonomski razvoj na raspoloživim potencijalima pogodnim za razvoj ruralnog i zdravstvenog turizma. To je jedna prelijepa klima. Čist zrak, čista voda, zaista zrak koji može za 21 dan da izliječi potpunu anemiju, koji može da na otvorenom prostoru bude jedan otvoreni pulmološki centar gdje možemo zdravstveni turizam dovesti do savršenstva. Na svoj način, ali u istom smjeru, djeluju i časne sestre čijom je zaslugom prije 6 godina u Varešu utemeljena mala škola. To je ustanova za brigu o djeci bez roditeljskog staranja sa područja cijele federacije. No prvobitna misija dobila je nove šire dimenzije. Mala škola je postala mjesto za okupljanje i druženje djece u Varešu, mjesto gdje mogu na najljepši način izražavati svoje sklonosti. Oni to nisu imali osim evo nekih školskih aktivnosti. Tako da smo mi vrlo ozbiljno se upustili u te projekte tipa dramskih sekcija, kreativnih ovih radionica, plesnih radionica, muzikoterapije, pa čak i nekih odgojnih susreta za roditelje. Živjeti u Varešu nije lako, ali je i mala škola primjer da se stanje može mijenjati. Podrška društvene zajednice ovom gradu je nužna zbog generacija koje rastu, ali i zbog očuvanja prirodnog i historijskog blaga, što je bez sumnje stara crkva s početka ove priče. Fra Mirko, kako žive danas obični ljudi u Varešu i imali projekata pomoći? Kao i u ostatku federacije, pa i u Bosni i Hercegovini žive vrlo teško. Vareš možda živi malo teže jer je njegov prosperitet gradio se na teškoj industriji, na željezari, na rudnicima, to je sve otišlo. Toga više nema, a u glavama nas u Varešu ostalo je nada da će možda rudnik opet raditi, da će biti željezara, toga nažalost, opet više neće biti. Ono što bi možda moglo izvući malo Vareš jest okrenuti se poljoprivredi, znači zaokrenuti se skroz, otići malo u poljoprivredu, turizam, jer ovo što imamo u Varešu, što je Bog dao, to je prelijepo. Evo, čuli ste i načelnika, vi ste ovdje bili u magli, mi smo imali sunce, mi smo imali plavetnila da čovjek uživa. Tu bi se trebalo okrenuti, naravno, običan mali čovjek ne može sam, očekuje pomoć od države da ga malo pogura. Samo jedan primjer. Za vrijeme kurbana u Varešu se zakolje oko 2000 kurbana. Činom su svi uvezeni. Kad bi samo neko pomogao da ravne zubeta ova područja koja su Bogom dana za to, da pomogne neko da se stočarstvom ljudi malo više bave, bilo bi puno lakše. Da, bilo bi puno bolje. Fra Mirko, nova je godina, evo, izvolite još jednu pjesmu. Hvala lijepo. Ljubila
samo ludo plesali, dok su čate svirali. Tvoje male slatke čiznice, sad mi ljudi su mirale. Nije bilo ljepše conice, od tebe koludice. Mirko, Sevdalinka je dio kulturne historije ovih prostora. Hoćemo li Sevdalinku zaštititi kao bosansko-hercegovački brend? Pa mislim da bi trebalo. Naravno da i u drugim jezicima i drugim kulturama i kod drugih naroda ima pjesama koje su pjesme ljubavi, pjesme osjećaja, pjesme, ne znam, svega onoga što čovjek lijepo želi pokazati drugima i o sebi i o drugome. Sevdalinka je sve to, ona je teško je definirati. Sreća ima, evo i u prilozima smo vidjeli i večeras, ima ljudi koji to već rade, pokušavaju. Naravno, uvijek je zgodnije kad institucija stane iza pojedinca pa mu pomogne u nastojanju da uradi nešto dobro i kvalitetno. Mi u Bosni imamo sigurno dobar proizvod, to je Sevdalinka i trebalo bi je zaštititi. I vrijeme je da čujemo još jednu Sevdalinku u vašoj izvedbi. Izvolite. Žališ li ti,
orkestar u studiju ostaje sa nama do kraja emisije, a novogodišnju čestitku koncertom šalje i Bečka filharmonija. Došli smo do kraja Federacije Plus. Fra Mirko, poruka za kraju s pjesmu. Čestitka od nas ovdje, od Martine, Tereze, Igora, od nas iz Vareša, svim slušateljima, gledateljima, svim onima koji žive u Bosni i Hercegovini cijeloj, da bude Nova godina sretna, da bude uspješna. Često čujemo mladi hoće otići iz Bosne. Mladi ne bi išli, mladi traže posla. Evo, kad bi svi mi uspjeli zeru, jednu malu sitnicu, naravno uz pomoć društva, cijelu uz pomoć države, napraviti mogućnost da u ovoj godini barem malo manje ljudi ode iz Bosne. Eto, da to bude čestitka svima za novu godinu ili želja svima za novu godinu. I nadamo se da će se i ostvariti. Izvolite. Hvala lijepo. Gledaoci, pratili ste prvo ovogodišnje izdanje Federacije Plus. I sutra nastavljamo u prazničnom duhu i uz pjesmu. Ostanite dalje uz program Federalne televizije. Lijep pozdrav!